Poštovani gledatelji, dobra večer. Jedan je od najsvestranijih hrvatskih umjetnika i glazbenika. Neki kažu da je Infante Riblje hrvatske klasične glazbe, no on samo s jednakom strašću svira u prestižnom njujorškom Carnegie Hallu i improvizira u virtualnom svijetu sa svojim Facebook prijateljima. Od 4. godine je za klavirom, a ovacije publike na njegovim koncertima kao da su namijenjene kako je rock zvijezdi. Izrazito mi je zadovoljstvo u studiju pozdraviti Mateja Meštrovića, svestranog umjetnika, ali iznimnog pijanista i skladatelja prije svega. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Evo, gospodine Meštrović, već od 4. godine ste za klavirom, sa 16 godina ste upisali akademiju. Je li uopće bilo alternative ili je glazba od početka bila vaš jedini mogući put? Pa da, ja mogu reći i prije 4. godine sam za klavirom. Naime, moja majka je pijanistica i glazbeni pedagog Sretna Meštrović i 1969. godine, kada je bila noseća, svirala je Mozartov demol koncert sa orkestrom u dvorani Hrvatskog glazbenog zavoda i ja sam bio u njezinom trbuhu. Tako da uvijek kažem, zapravo bio sam na pozornici prije nego što sam se rodio i samim time niti imam tremu, niti se osjećam loše na pozornici, a s druge strane, apsolutno sam siguran i uvjeren da je ne samo taj koncert, nego i njezina priprema za taj koncert, što znači vježbanje, sigurno nekoliko mjeseci unaprijed, apsolutno utjecalo na moj razvoj i uopće na odabir i poziv i sve ovo čime se danas bavim. Dakle, evo, počeli ste i prije rođenja i na kraju ste dospjeli na najprestižnije pozornice svijeta, Carnegie Hall u Njujorku. Koliko je rada tome prethodilo? Kako izgleda zapravo nekakav put jednog mladog pijanista do one situacije kada on može reći da je doista ono renomiran i da je uspio? Jedna od najbitnijih stvari možda u životu je, ja ću se tako izraziti, neki moj jedan moj moto je slijedi svoje snove. Dakle, treba imati viziju, treba uvijek imati jedan cilj i konstantno ići prema njemu. Ja sam kao mladić vježbao zaista satima, danima, to se ne može izbrojati. Sa 16 godina sam se spremao na jedno od velikih natjecanja, onda saveznih, i zapravo sam uspio ishodovati dozvolu da ne idem niti u muzičku, niti u srednju školu, nego sam naknadno polagao ispite i pripremao sam se godinu dana za natjecanje i vježbao sam svaki dan 12 sati dnevno klavir. To pijanistima nije neobično. To se možda koji put ne čuje toliko javno, međutim da, strahovito je veliki trud potreban da bi čovjek došao do, neću reći savršenstva, ali da bi uopće savladao materijal iza sebe u kojem onda interpretativno može uživati i zapravo osjećati se opušteno na pozornici ispred publike, kao u vrhunskom sportu ili kao u bilo kojem drugom području. Strahovito veliki trud je potreban. Međutim, nakon tog truda, kad čovjek savlada tu, nazovimo, rutinu, onda dolazi onaj prekrasan dio, a to je zapravo uživanje u tome što čovjek radi, čime se bavi. I iz današnje perspektive, bez lažne skromnosti, logičan je moj nekakav životni put da sam od najmanjih nogu, pa za pola godine mi je 50 godina, zapravo skoro punih 50 godina sam proveo za instrumentom, za klavirom, vježbajući apsolutno svakcati dan, baveći se glazbom, komponirajući glazbu. I da, logično je i nekako normalno da sam prije 6 mjeseci završio u Carnegie Hallu i to nije preko noći. Sigurno da nije preko noći. U toj priči, koliko ima talenta, koliko ljubavi prema tome, a koliko baš tog rada? Obično se kaže da je talent jedan mali dio, ali može li uopće vrhunska umjetnost nastati bez nekog nadahnuća, bez neke Bože čestice? Da. Ne može.
budimo otvoreni. Međutim, upravo ovo što ste rekli, apsolutno je potrebno sve zajedno da se nekako poveže i da se talent je nešto što čovjek nosi u sebi. Međutim, talent na određeni način čovjek radom razvija. Najljepše meni, ja nekako najsmješnije kad kažu onaj Meštrović kako je talentiran. Je, da, talentiran sam i danas sam talentiran kao što sam bio talentiran i prije 30 godina, međutim neke stvari čovjek naravno polako razvija i radi na njima. Često puta dobijem pitanje kao otkuda dobijaš inspiraciju. Inspiracija, ponovno ću reći, dolazi isključivo radom. Inspiracija ne može doći tako da ću, ne znam, ležati na kauču i misliti o glazbi. Inspiracija će doći tako da ću sjediti za svojim instrumentom, stotinu puta pokušati svirati, istraživati, tražiti i onda se odjedan put ta inspiracija dogodi, otvori se. Postoje trenutci u životu kada se čovjek, nazovimo to tako, možda dođe do nekih određenih prepreka pišući glazbu i jednostavno ne možeš doći do rješenja, tako ću se izraziti. Ja sam takve trenutke kod sebe naučio prepoznavati i u takvim trenucima izađem iz svog studija, maknem se od klavira, najčešće uzmem našu psicu Riju, živimo van Zagreba u prekrasnom području u blizini Samobora, izađem iz studija, odem u šetnju i u toj šetnji mi se otvori ideja i rješenje glazbenog problema koje najčešće odmah snimim u mobitelu, otpjevam ga, vratim se doma, spremim Riju, sjednem za klavir i odjedan put sam završio. Eto kako dolazi inspiracija. Bitne su stvari, bitno je strahovito puno raditi i onda se stvari povežu i dobije se, nazovimo tako, jedno umjetničko djelo, odnosno nešto novo, i taj kreativni proces je ono zbog čega ja živim. Kao kompozitor surađujete sa brojnim redateljima na filmovima od igranih do eksperimentalnih. Preko 400 dokumentarnih filmova ste glazbu napravili, a i sami ste režiser. Znači, niste samo u glazbi, nego imate i taj nekakav vizualni talent, recimo to tako. Što je potrebno u skladanju filmske glazbe i u kombinaciji ta dva medija, glazbe i slike? Bitno je zapravo... Ja uvijek kažem ovako, svaki film ima svoj početak, sredinu i kraj, ima dramaturgiju i ima ritam, naravno, u montaži. Ako to prenesemo na bilo koje glazbeno djelo, svako glazbeno djelo ima svoj početak, sredinu i kraj, ima svoj ritam, dakle ima svoju montažu i ima svoju dramaturgiju. U filmskoj glazbi i općenito, nazovimo to tako, primijenjenoj glazbi, uvijek je bitno osjetiti dramaturgiju, bitno je osjetiti priču, bitno je osjetiti montažu tog filmskog ili dokumentarnog dijela i zapravo glazbom na određeni način, tako ću se izraziti, pomoći tom filmu da se neke stvari istaknu, da se neke stvari dobiju jednu određenu vrijednost, određenu težinu, popratiti određene scene. Ono što je naravno užasno bitno, da ta glazba zapravo na određeni način nikada, radno to kažemo, ne pokrije tu sliku. Ali zanimljivo je kada čovjek pogleda ili igrani film ili dokumentarni film, kada on dođe bez glazbe, dakle sa govornikom, sa svim šumovima, on je prazan. U njemu upravo fali taj dio, a to je glazba. Ono što je strahovito također bitno u tome, bitno je, tako ću se izraziti, osjetiti koji je to zvuk, kakvo je to sazvučje glazbe, da li je to komorna glazba, da li je to orkestralna glazba, da li je to velika filmska glazba, da li je to samo jedan instrument, na koji način dati zvuk čitavom tom projektu na kojem se radi. To je jako veliki izazov, ali strahovito veliki, kaže se, gušt. Nešto što je meni, u čemu apsolutno uživam i što radim svaki put sa strašću kao da je prvi put. Predlažem da pogledamo kadrove spota sa albuma My Face Music Book, koji je brojne svjetske nagrade dobio,
i koje ste vi snimili i spot i komponirali glazbu. Pa uživamo. Evo, gledam ove predivne kadrove. Zanimljivo je kako je uopće ovo bilo moguće snimiti, kako je to izgledalo? Pa da, zapravo ta potreba za kreativnim izražavanjem kod mene nikada nestaje. Pa tako na Velikom Drveniku, otoku na kojem sam na kraju krajeva i kršten, sa kojeg je moj djeda pokojni i prema kojem zaista gajim jednu posebnu ljubav. Odlučio sam jedno ljeto zapravo snimiti spot za kompoziciju La Petite Valse sa albuma My Face Music Book i to sve skupa mobitelom. Svako jutro sam se dizao u 4:30-5 ujutro, pratio gdje ide sunce, s obzirom da se najčešće u spotu radi o time-lapsovima, tako da za kadar od 10 sekundi treba držati mobitel na stativu otprilike sat i pol vremena da bi se ulovio taj pomak sunca koji se onda ubrzano pretvori u 10 sekundi. Jedan istovremeno eksperiment, ali uopće ne izgleda kao eksperiment. Ponavljam, sve je snimljeno mobitelom i to je isto jedan od načina na koji se ja jako volim izraziti. Zanimljivo je da je taj album My Face Music Book privukao pozornost najprestižnijih svjetskih produkcijskih kuća i dobio je u Americi vrlo ugledne nagrade. O čemu se radi? Pa da, zapravo čitav album je nastao, ja uvijek volim, nazovimo to tako, neću reći eksperimentirati, ali zapravo otvarati neke nove prilike i nove situacije. Skoro 2 godine sam u kasnim noćnim satima dijelio svoju glazbu na Facebooku, na svojem profilu i zapravo ljudima nisam ništa govorio o čemu se radi, kakvu imam finalnu viziju cijele priče, nego sam samo puštao da tijekom 2 godine ljudi komentiraju svu tu moju glazbu, radi se isključivo solo klaviru. I nakon 2 godine sam odabrao 10 kompozicija koje su se najviše šerale, odnosno dijelile i koje su imale najviše lajkova, odnosno komentara. I u tom trenutku sam zapravo objavio, ljudi, vi ste izabrali glazbu koju sam ja podijelio. Bilo je preko 3 sata materijala glazbenog i evo, sada imamo album, Igra riječi je, taj album sam nazvao My Face Music Book, moga lica kajdanka, mislim naravno da to nije prijevod, ali... I poslao sam ga između ostalog na jednu prestižnu američku web stranicu solopiano.com, dakle, koja isključivo prihvaća pijanističke, solističke albume i projekte i potpuno nevjerovatno i nenadano, zaista to je bilo jako veliko iznenađenje, dobio sam nagradu za najbolji album klasične glazbe, to je bilo prije, ja mislim, 3 godine. I tu su se zapravo stvari nekako na određeni način pokrenule. Ono što ću sad spomenuti, zapravo nedogovorno, da se tako izrazim, zapravo
Vlasnik solo piano kom stranice je pijanist i kompozitor Matthew Maier, s kojim sam se naravno zbližio nakon toga. Čovjek je trenutno na Billboardovoj ljestvici u Americi. Njegov autorski album je izašao. Pijanist i kompozitor iz Amerike. Taj čovjek je nakon te nagrade i godinu dana nakon što smo se zapravo komunicirali, došao u Hrvatsku, došao u Zagreb i Vivaldijeva četirigodišnja doba, album koji sam izdao za američku izdavačku kuću Parma Recordings s Matijom Dedićem i Hakanom Ali Tokerom i promovirao u 4 HNK Hrvatske. Matthew Maier je nevezano za Vivaldija došao u Hrvatsku i na sva 4 koncerta je bio naš gost pri početku svakog od tih koncerata. To je samo pokazatelj koliko vizija, koliko snovi i koliko današnje umrežavanje, korištenje naravno društvenih mreža može nekada donijeti potpuno nenadane situacije i otvoriti apsolutno neke nove horizonte i svjetove. Je li se ikad dogodilo da možda glazbena struka koja je pomalo onako elitistička i to jedna je umjetnost koja je onako za nekakvu elitu umjetničku, recimo to tako, je li se dogodilo da vam pomalo zamjeraju tu možda preveliku liberalizaciju glazbe, dijeljenje svojih kompozicija na Facebooku, onda Facebook publika izabere. Kako gledaju na takve stvari i na recimo vaše koketiranje i zapravo izražavanje i u drugim vrstama umjetnosti? Niste samo pijanist, nego ste evo i režiser, montažer, snimatelj. Pa ja ću se... Nije to lako komentirati, da se razumijemo. Međutim, s jedne strane, znate, dijela uvijek govore najviše za sebe i istovremeno rasprodani koncerti govore jako puno. Također govore i nagrade koje ja na kraju krajeva ne mogu niti nabrojati koliko sam ih u životu dobio i to na zaista različitim područjima. Između ostalog, jedna od nagrada kojom se na određeni način ponosim zaista, to je nagrada Oktavijan za najbolji film na danima hrvatskog filma i to ne u smislu glazbenom, nego u smislu filmskom. Apsolutno, tu je i nagrada Grada Zagreba za glazbu za prvi hrvatski paviljon u Lisabonu na svjetskoj izložbi Expo, gdje je naš paviljon proglašen najboljim paviljonom na zemaljskoj kugli. No da se vratimo na koncerte i općenito na, dakle, dijeljenje glazbe i to koketiranje. Znate, danas se vremena mijenjaju i mislim da je strahovito bitno u tim vremenima ne držati glazbu pod staklenim zvonom i nemati barijeru između mene na pozornici i publike. Dapače, ja svaki svoj koncert započinjem time da zapravo publici kažem da smiju pljeskati između stavaka, da se ne trebaju međusobno gledati kad se smije pljeskati. Ne, plješćite ako hoćete cijelo vrijeme dok ja sviram. Opustite se, uživajte u koncertu. Kao... Dozvoljavate i mobitele. Dozvoljavam i mobitele, dakle, koketiram i s time. Na jednom koncertu sam napravio cijeli eksperiment, dapače u Velikoj dvorani Lisinski, gdje su ljudi upalili mobitele i štopericu unatrag, tajmer 6 minuta, 2000 mobitela je zvonilo u direktnom prijenosu Hrvatske radiotelevizije. Dakle, to su stvari koje radim upravo između ostalog iz razloga da se publika osjeća ugodno, jer najgore od svega, a često puta se to i danas događa na koncertima klasične glazbe, znači nema pljeskanja između stavaka, uvijek je ona grobna tišina koju onda, koja se prekida puhanjem nosa, vađenjem nekakvih bombona za grlo, i to su zapravo toliko nekako neke napete situacije i za publiku i za umjetnika na pozornici koji onda čeka, aha, čekaj, sad moraju svi ispuhati nos. Ma pušite nos cijelo vrijeme, nema problema. Ako im to kažeš, način na koji to ja komuniciram sa publikom, na kraju se događa da nitko ne puše nos, nego svi plješću i na kraju svi skaču na koncertu. I to je odgovor, nazovimo tako, svima u struci koji možda, ja znam da postoje uvijek kritičari za i protiv. Mene osobno, meni je najbolja kritika i jedina relevantna kritika publika na mojim koncertima.
Spomenuli ste brojna postignuća i neke od vaših nagrada. Evo, odlična prilika da zapravo pogledamo jedan pregled CV-a i cijele te karijere. '69. moja majka bila noseća i ja sam bio u njezinom trbuhu. Svirala je Mozartov demol koncert za klavir i orkestar u Hrvatskom glazbenom zavodu. A ja sam taj koncert slušao iz trbuha i zato i kažem da sam na pozornici bio i prije nego što sam se rodio. Time I heard Mate's music, I said right away, that's a guy I want to work with. And indeed, it's been a great collaboration. And helping to bring his music to people all over the world has been a wonderful, wonderful experience for us and I think for him. And I've rarely seen or met anybody like Mate, somebody who was able to combine both high art and I think popular culture and popular impulse to speak directly to people in a way that they appreciate and they understand. His ability to combine both the traditional and the forward-looking, and let's be honest, the really just outright crazy and humorous, this is something that makes music more approachable. And what I love about Mate and his work is his ability to communicate with regular people, people who just want to hear music and have a good time, but also people who are looking for something of value and something of substance. I think this is not without its challenges, however, because sometimes he's not classical enough for the classical guys and certainly a little bit too classical for the pop folks. You only need to look at his debut performance at Carnegie Hall in New York City to understand how immediate his impact is. I mean, the guy broke a piano string. Ne sviram ja bubanj, ali mi je potpuno jasna tehnika bubnja. Ali to je uvijek zanimljivo, pogotovo za pijanistu. Evo, gospodine Meštrović, vidjeli smo brojna postignuća, mnoge nagrade. Međutim, ovdje u prilogu govori jedan veliki autoritet u svjetskoj glazbenoj produkciji, Bob Lord. Kako je došlo do te suradnje? Pa, zapravo vrlo jednostavno, bit ću vrlo otvoren, ništa komplicirano, kliknuo sam ih na internetu. Dakle, pronašao sam ih prije, teško mi sad reći, zapravo niti 3 godine. Poslao sam im email, javio sam im se i predstavio sam im se. Dobar dan, ja sam Mate Meštrović. To i to. Imam to i to. I bit ću vrlo jednostavan i vrlo iskren. Nakon doslovce nekoliko e-mailova predložio sam im projekt koji sam tada zapravo stvarao i koji je već bio u stvaralačkoj, nego u punom zamašnjaku, svoju vlastitu autorsku obradu Vivaldijeva 4-godišnja doba za 3 klavira sa već potvrđenim umjetnicima Matijom Dedićem i Hakanom Ali Tokerom i potvrđenim koncertom na Dubrovačkim ljetnim igrama. I ponudio sam Parma Recordingsu, Bobu Lordu, rekao sam evo, ovo je nešto što priprema, što ću pra izvesti na Dubrovačkim ljetnim igrama i ako vas to zanima, bilo bi sjajno da eventualno skupa napravimo suradnju i da budete izdavači tog projekta. Vrlo skoro nakon Dubrovačkih ljetnih igara, na kojem sam u vlastitoj produkciji snimio kompletan koncert, njima sam poslao zapravo jedan kratki video koji ćemo na kraju krajeva imati prilike
i vidjeti. Upravo sva četirigodišnja doba u nekakve 3,5-4 minute smontirane, kratki presjek kako je to zamišljeno i čim su dobili taj video, poslali su ugovor na potpis. Eto, izvršno, prava prilika da poslušamo, to je jedna od ono, antologijskih skladbi klasične glazbe, pa da vidimo reinterpretaciju tog savršenog glazbenog dijela u izvedbi tri pijanista. Zaista sjajno zvučalo. Zbilja sam ono iznenađena. Koliko je umjetničke hrabrosti potrebno da se jedno takvo vrhunsko umjetničko djelo kao što su Vivaldijeva četirigodišnja doba na neki način reinterpretira? Pa čak ću reći, puno je opasnije od same reinterpretacije. Naime, ja sam unutra u tom dijelu zaista autorski intervenirao i to, za to treba imati hrabrosti, da se razumijemo. Tim više što kada sam se na to odlučio, znao sam da će biti vjerojatno i poprilično puno, nazovimo tako, negativnih kritika. Međutim, istovremeno znao sam da ako to napravim smiono i iskreno, da sam na određeni način bio uvjeren da taj cijeli projekt će imati jednu veliku vrijednost i u svjetskim okvirima, da se razumijemo. Na kraju krajeva album je ušao u Spotify-evu listu 50 klasičnih izdanja, bio je na top ljestvicama iTunesa u Americi, Australiji, Južnoj Africi, dakle globalno je uspio. Ono što sam ja u nekoliko intervjua spomenuo vezano upravo za Vivaldija i četirigodišnja doba, morat ću to reći i ovdje, to je rečenica koja glasi otprilike ovako: kada sam bio mali, prišao mi je Vivaldi i rekao mi je: Matej, jednog dana kad narasteš, poigraj se sa mnom kao da si dijete.
u tom kontekstu sam se ja i igrao sa Vivaldijem. Potpuno iskreno i otvoreno, poštujući kompletan njegov dakle, ciklus, sva četirigodišnja doba, od proljeća, ljeta, jesen i zime. Međutim, nazovimo tako stvari, dijelovi stavaka koji mi nisu, što bi se reklo u glazbenom žargonu, legli. Jednostavno sam ih škarama izrezao i tu sam napisao nešto svoje. Predlažem da sada malo provjerimo u vaše foto arhive i prisjetimo se nekih trenutaka iz vaše karijere. Evo, ovo je jedan vrlo bitan. Pa da, možda je ovo i kruna karijere, kako se kaže, ovo je fotografija iz Carnegie Halla. Ono što tu moram podvući je zaista nekoliko zaista bitnih činjenica. Ovdje, kao što vidite, mene za klavirom, u sredini je dirigent Miran Vaupotić, kolega iz Hrvatske, iz Zagreba, čovjek koji je istovremeno i zaposlenik Parma Recordingsa, mojeg izdavača iz Amerike. I ono što je bitno ovdje reći, da je ovdje ispred nas na fotografiji orkestar. Zašto je to bitno reći? Bitno je reći da sam ja u Carnegie Hallu praizveo svoju autorsku kompoziciju Dunavska rapsodija za klavir i orkestar. Okay. Dakle, nikada u povijesti Hrvatske niti jedan kompozitor nije imao praizvedbu vlastitog dijela u Carnegie Hallu, tim više nikako sa orkestrom. Ono čime se također ponosim je da sam iza Ive Pogorelića jedini hrvatski pijanist koji je nastupio u Carnegie Hallu. Osim mene u Carnegie Hallu je nastupio Radovan Vlatković, naš najpoznatiji svjetski hornist. Rasprodana dvorana, 2800 ljudi, dakle, jedna priča koja je potpuno onako stvarno fenomenalna. Ono što se dogodilo, evo, vidite sami, specijalnu dozvolu sam dobio da uopće napravim selfie u Carnegie Hallu, što je apsolutno nemoguće tamo. I tu ste pomakli granice. I tu sam pomakao granice. Ovo je Jonathan Griffith, dirigent koji je 2 mjeseca prije nego što sam bio u Carnegie Hallu dirigirao kinesku rapsodiju u Zagrebu, u Velikoj dvorani Lisinski, sa mnom 4 Kineza i Zagrebačkom filharmonijom, i s kojim sam napravio selfie u Zagrebu sa filharmonijom i Kinezima i potpuno je poludio. On je bio organizator koncerta i uspio dobiti dozvolu za selfie u Carnegie Hallu. Ono što se dogodilo, evo, idemo već dalje, ovo je nastup sa u Braunschweig, u dvorani od 6000 ljudi, arena, iza nas također selfie, iza mene je 6000 ljudi, standing ovations, 10 minuta me nisu pustili sa pozornice. To su fenomenalni trenutci, kako da vam kažem. I to je... To je između ostalog ono zašto svi mi umjetnici malo onako, znate, kad završi koncert, onda čovjek se, neću reći, ispuše, nego onako ujutro kad se probudiš se moraš vratiti u stvarnost. To nije lako. Jer taj adrenalin, ta ljubav, ta energija, ta pozitiva na pozornici je stvarno nešto što te opije, da se tako izrazim. Jutro kasnije je uvijek najteže, međutim, ono je istovremeno i strahovito poticajno za mene i djeluje poticajno na mene da odmah krećem u novi projekt. Činjenica je da je klasična glazba na neki način pod staklenim zvonom, da je ona pomalo hermetična, pomalo elitistička i da je nekakav masovni glazbeni ukus sve samo ne takav. Jel? Kako gledate, recimo, danas kad čujete da se u Hrvatskoj sluša glazba koja je daleko od kvalitete, da imamo u urbanim sredinama zaista glazbu koja se ne može ono staviti pod isti nazivnik kao glazba, nekakve cajke i takve stvari? Da, to je jedan veliki društveni problem, ja ću se tako izraziti, i to je nešto što ne volim reći, tako ne volim javno komentirati, ali sad ipak smo na javnoj televiziji, pa možda i nije loše da iskoristimo malo i neki svoj, neću reći utjecaj, ali način razmišljanja. Strahovito bitna je edukacija. Danas djeca u osnovnoj školi, moj sin je 8. razred, imaju glazbeni odgoj 1 sat tjedno.
za razliku od nekih drugih predmeta koje imaju puno više, i sad neću ulaziti dalje i neću govoriti o kojima se predmetima radi, to je po meni zaista veliki problem i mislim da to nikako nije dobro. I u tom kontekstu nije čudno što djeca u osnovnoj školi se prave važna tako što i oni slušaju cajke na mobitelima. Svi smo jako protiv toga i svima nam je jako teško reći svi slušaju cajke u Hrvatskoj, jer se to ne smije reći. Ali s druge strane, ta djeca imaju jedan sat glazbenog odgoja. Definitivno nisu imali gdje čut Beethovena ili Vivaldija. Apsolutno. Šta glazba zapravo radi nekako ljudskom biću? Na koji način ona kao umjetnost djeluje na ljude za razliku recimo od nekakvih drugih umjetnosti? Što je ono što je blagotvorno u glazbi? Glazba je na jedan određen način možda po meni najuniverzalnija umjetnost. Pogotovo dodatno ako kažemo koncertna glazba, dakle jedan veliki orkestar, di ti dolaziš u dvoranu, di ti glazba traži vrijeme za, dakle, da pogledaš jednu sliku, jedan kip, dođeš, pogledaš 30 sekundi, ideš dalje. Za glazbu mora proći 5, 6, 10, 30 sat vremena da ti odslušaš jedan koncert. Međutim, ona direktno utječe na sva osjetila. Glazba utječe na mozak, glazba ulazi kroz sva čula u naše biće i može potaknuti i sreću, i plakanje, i vrištanje, i skakanje, i plesanje, potaknuti nas, dakle, i na fizičke reakcije u nama, puno jače i intenzivnije i brže nego što to može potaknuti neka druga vrsta umjetnosti. To je živa istina. Sada je vrijeme za našu rubriku Dvogled, gdje smo sa vašim prijateljima iz djetinjstva i dugogodišnjim suradnicima razgovarali o tome kakav je Mate Meštrović sa one druge strane kad nije samo skladatelj i pijanist. Možemo mi? Može. Mate i ja smo zapravo išli u istu srednju školu u kulturu i umjetnost, pa smo počeli slučajno igrati zajedno u muzičkoj omladini nekakve predstavice i onda je počelo, on je mene zarazio glazbom, a ja njega malo kazalištem. Pa smo onda, nakon izvjesnog broja godina, osnovali Zagreb kabare, gdje je Mate svirao i glumio. I onda smo paralelno opet pokrenuli naš New Age projekt. Ja sam bio ono, frapiran, nisam mogao vjerovati da me jedan pravi muzičar zove da sviram, jer ja sam onda samo tambura, ono, rock'n'roll. I tu se zahuktalo naše prijateljstvo, a finiširalo je kumstvom. Izabro me za best mana. Mateja sam upoznao jednom davno u džuri nakon Zagreb kabareja. Nisam ništa tako nikada prije čuo kao tu glazbu koju on svirao. Nisam takvog tipa nekog vidio. Genijalni luđak otprilike, otkačen, ali na dobru foru. I zapravo što je život išao dalje, sve više sam shvaćao da je taj prvi dojam bio upravo taj pravi dojam o njemu. Mate je izvana kao jarac, tvrdoglav i žilav. Kao prethistorijska ptica pterodaktil. Trebate ga vidjeti kad ulazi u more, pogotovo ako je more hladno. Onda on digne svoje duge ruke i stvarno izgleda kao pterodaktil. Iznutra je kao lav, jak, ali na jedan miran način, spokojan. A boga mi, i iznutra je kao pterodaktil, jer se jako malo zna o njegovom privatnom životu. Njegova najveća vrlina je upornost i ta nesebičnost u dijeljenju svog glazbenog znanja. Otvorio mi je jedan cijeli svemir u glazbi. Najveća mana mu je što se rodio u prostoru gdje mu je trebalo jako dugo da ljudi uopće shvate šta on želi, šta radi, da u krajnju ruku uspije. Kad ti počne neke objašnjavati ili kad ti hoće nešto reći, taj uvod traje toliko da ti ne možeš dočekat taj sadržaj kaj ti zapravo hoće reći. Kad on nekog živcira? Kad hoće na silu nekom nešto objasniti što niko ne može shvatiti u tom trenutku. S tim svojim perfekcionizmom, ono, kad zapne, brate, to ak nije točno tak kak je, ak recimo mu ja snimam neku gitaru, onda me maltretira da moram uživati u noti, one ovakve stvari, to je stvarno strašno. Glazba je za njega definitivno smisao života.
kao nebo za pticu, znači nekakvo neograničeno prostranstvo gdje on može šta god hoće. Da bi Mateju neko oduzeo klavir? Mislim da bi ga on sam napravio od drva i nekakvih žica koje bi našao negdje i svirao bi. Ja mislim da bi Matej Meštrović odmah prešao u boksača, jer vi ne znate, ali Matej ima iznenađujuće ubojitu ljevicu. Mateju najviše diže tlak administracija i birokracija. Kad mu dođe račun za stroju, a u životu ga najviše veseli... Sve živo ga veseli, on je tip kojeg sve veseli. Njegova obitelj, glazba i prijatelji. U slobodno vrijeme, koje slobodno vrijeme, uopće nemam pojma. Mislim da on nema taj koncept slobodnog vremena. Najradije fotografira, onda opet te svoje fotografije ubaci u kompjuter te ih animira pomoću raznih programa, nadam se licenciranih. Matej Meštrović da je lik iz crtića bio bi Pink Panther. Zločesti Kozlić iz jednog starog crtića. Matejeva turneja života. Pa ja mislim da Matej Meštrović ne bi nikog pratio na klaviru, da mu to ne bi bila fora na turneji, ali bi bila fora da recimo neko njega prati na turneji. To je simfonijski orkestar, mislim da je to ono što bi bilo to što njemu treba. Ha, ko? Tonči Huljić možda, ne znam. Matej je definitivno u svom filmu, taj film se zove Diploma za smrt. Kako je Matej ostvario svoje snove. A recimo kad bi se snimao taj film, ja mislim da bi ga utjelovio... Zapravo uopće nemam pojma. Goran Navojec. I to zbog nevjerojatne fizičke sličnosti. Možda bi mogao glumiti sam sebe. I on je dobar glumac, glumio u Zagreb kabareu, između ostalog. A glazbu za taj film bi skladao Matej Meštrović, jer on uvijek mora skladat. Ne znam baš ko bi drugi mogao skladat glazbu za film o Mateju, to bi baš volio vidjet. Good luck with that. Posljednja rečenica Matejeve biografije, a bila bi... And they lived happily ever after. Eto, Matej Meštrović probio se i na inozemno tržište. Evo, gospodine Meštrović, umjetnička ste duša, ali vidimo i veliki ljubitelj prirode. Nedavno ste se odselili iz Zagreba na seosko imanje. Je li to bila velika promjena? Što vam znači to? Pa da, to nedavno, strahovito brzo prođe, tako da zapravo već prošlo je 12 godina. Marko se rodio prije 14 godina. Prvu godinu smo proveli na Hvaru, supruga mi je sa Hvara, odselili smo na Hvar. Nakon što je Marko napunio godinu dana, vratili smo se u Zagreb i kada je on imao 2 godine, donijeli smo odluku da se preselimo iz Zagreba. Jer si to možemo priuštiti stjecajem okolnosti i odselili smo jedno malo mjesto, zove se Molvice, u blizinu Samobora, u zapravo u pravu pravcatu prirodu, nigdje ničega oko nas, da se tako izrazim, nekoliko kuća, mir i tišina, priroda, ogromna šuma, sva 4 godišnja doba, kada je snijeg, onda je snijeg do koljena, jesen, čudesna u svim bojama, proljeće, mirisno, ljeto, 5 stupnjeva manja temperatura nego u Zagrebu. I ono što mogu reći, mir i tišina i uvjeti u kojima ja stvaram svako jutro, da se tako izrazim, ili čitavu noć do 3-4 ujutro sa otvorenim prozorom u kući sviram i nitko me ne čuje i nitko mi ne kuca na vrata. Dakle, ta, kako bih rekao, psihološko-emotivna sloboda koja postoji u meni, da znam da ne smetam susjedima. Kuća je tako, kupili smo kuću, nismo je gradili, ali tako je projektirana da je jednostavno kompletan spavači dio kuće na potpuno drugom dijelu kuće. Ja sam garažu pretvorio u studio, dodatno izolirao i apsolutno se nigdje ništa ne čuje. I to je neki moj kutak u kojem toliko slobodno stvaram da je to neopisivo riječima. Otvorim prozor i gledam u vlastiti voćnjak, u zelenilo, u prirodu koja zapravo naravno na određeni način uvijek nadahnjuje. Koliko je umjetniku važna ta sloboda i ta mogućnost da se apsolutno uvijek potpuno slobodno kreativno izrazi? Pa to je jedna od najvažnijih stvari i ja ću vam reći iskreno, ja u tome
ja na tome inzistiram sam kod sebe. Dakle, ja ono što sigurno ne radim u životu, ne radim nikad ništa proračunato niti promišljeno u smislu komponiranja i izražavanja. Nikada ne radim niti jednu niti autorsku kompoziciju, ali, a s druge strane niti obradu klasike, misleći ovo će biti potencijalni hit, ne moram uzeti baš to jer je to, ne znam, ne, ja na taj način ne mogu uopće razmišljati. Dakle, apsolutno i uvijek najbitnija je sloboda, ali tu slobodu sami sebi dajemo, ne daje nam nitko drugi. Ja sam sebi dao slobodu da se poigram sa Vivaldijem. I kada dođemo do te faze, onda više nema niti autocenzure, a niti je moguća cenzura sa strane. Onda kreativnost na djelu. Upravo tako, da. I to je zapravo donijelo i uspjeh kod široke publike. Jedna od vaših onako značajnijih također turneja je bila po Kini, gdje ste punili dvorane. Moj trio Orient Express, to Kristina Bjelopavlović za klavirom sa mnom, četveroručni Borna Šercer na udaraljkama i na bubnjevima i na bocama. Mi djelujemo već 10 godina i eto, imali smo fenomenalnu zapravo priliku ovo ljeto provesti 20 dana u Kini, 3 tjedna, gdje smo održali 11 koncerata, prodali 10.000 ulaznica i u 3 tjedna prešli 11.000 km po Kini. Znači, doslovce 5 dana za redom su bili koncerti. Navečer koncert, ujutro se njihovim vlakom putuje po 2000 km, dolazi se u Novi Grad, navečer je koncert. Sljedeći dan opet, dakle, nema odmora, nikakav turizam, nego zaista prava pravcata opasna turneja na kojoj se itekako cijeli ansambl, svo troje nas, što bi se reklo, čeličio, jer je to strahovito naporno, ali istovremeno fantastično životno iskustvo. Kakva je Kina? Kako vas je dojmila? Pa reći ću ovako, Kina je jedna... Jedna prvo i osnovno preogromna zemlja, te milijarde ljudi, to je nešto, na Stradunu se čovjek osjeća kao da si, ma ne znam uopće što bi rekao, ono, u praznoj dvorani. Gužva na Stradunu je ništa prema gužvi po Kini. Dosta su neugodni, upravo zato što ih je previše i onda svi se laktare, ne možeš izaći iz lifta, odmah svi na hrupe. Dakle, to, ja mislim da je tamo konstantno borba za život i za preživljavanje, da se tako izrazim. Istovremeno, naravno, osobne komunikacije sjajni, kao publika fenomenalni, svi skaču, traže selfije, pusti autogrami, ludilo. Organizirani su istovremeno potpuno fenomenalno. Zapravo novac se uopće ne koristi. Sve se plaća mobitelom. Apsolutno sve. Ti u vlaku koji vozi 300 na sat možeš naručiti fast food. Neću imenovati koga. Dakle, na stanici nakon sat vremena vlak dolazi točno u sekundu. Tebi dolazi fast food koji si naručio u tom gradu i oni ti ga donesu u vlak i vlak duže dalje. Sve mobitelom. Dakle, potpuno, mislim, 50-100 godina su ispred nas u tehnologiji. Apsolutno. Koji su vam zapravo glazbene ideje vodilje? S jedne strane Vivaldi, s druge strane imate album koji govori o hrani, recimo naslov jedne skladbe Baklava. Kakva je veza 4-godišnja doba Vivaldi Baklava? Kako spajate te nespojive stvari? Nekad se čini ovako. Da, možda je spoj svega toga skupa upravo Matej Meštrović. Ne znam kako da se izrazim. Ljudi od mene svašta znaju da mogu od mene svašta očekivati i to je isto nešto što ljudi kod mene jako vole. I zato uvijek s nestrpljenjem očekuju svaki moj novi projekt, jer znaju da neće biti reciklaža onog prethodnog. I da, ja promišljam uvijek itekako unaprijed kako pišem, što radim, koja je to obrada ili je to autorska kompozicija. I da, često puta izgleda da spajam nespojivo, međutim, ono što je bitno, bitno je, strahovito je bitno da svaki projekt koji postavljam
se zove projekt ne zato što sam napisao desetak kompozicija, nego zato što taj projekt ima kompletno svoju priču od pakiranja proizvoda, od planiranog video spota, ne jednog nego 3-4, od umrežavanja različitih umjetnika, od kompletne priče, dakle strahovito puno momenata koji nisu vezani isključivo za glazbu čine projekt i čine proizvod. Ono što je bitno, danas je bitno imati glazbeni proizvod koji ljudi žele čuti, vidjeti, kupiti i imati kod kuće. I tek kad to sve skupa imaš zapakirano, tek tada ja to zovem projektom. Sve što sam do sada radio pokazalo se uspješno, rezultati to iza mene govore. Vjerujem da će tako biti u budućnosti, jer ja ću reći ovako, nikada nestajem, radim svaki dan po 12, 13, 14 sati dnevno i ta neka unutrašnja želja za stvaranjem me goni svakodnevno, uključujući i vikende. Prema tome idem dalje i veselim se stvarima za koje niti ne znam da su ispred mene. Hvala vam na gostovanju u emisiji u svom filmu. Hvala vam. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Naš gost je bio glazbenik i pijanist Mate Meštrović. Budite s nama ponovo utorak u isto vrijeme za kraj Brahms 5. Mađarski ples.